Nogometaši Rijeke doputovali su na Maltu četvrtak 19 sati, drugo pretkolo konferencijske lige protiv Gzira. S nama je kapetan Nino Galović. Nino, evo za početak, kako su očekivanja uoči četvrtka? Pa normalno je da smo na papiru mi favoriti, da moramo ići na pobjedu, da ostvarimo što bolji i povoljniji rezultat za uzrat. Međutim, neće biti ni malo lako. Mislim kakve floskule da danas svaki igra nogomet, nego jednostavno moramo ući u utakmicu maksimalno i samo tako ćemo dobiti pravi rezultat za uzvrat. Nema više gola u gostima? Pa nema, to je sigurno je minus u ovom slučaju, ali nema kako nama, tako i njima. Jednostavno moramo ući samo s pravim pristupom u utakmicu i pripremiti se kao da je najbitnija na svijetu, što u ovom trenutku je, i samo tako možemo pozitivno proći. Hoće li raditi neku razliku velika vrućina i umjetna trava terena? Pa mislim da ćemo to vidjeti već danas na ovom treningu, tako da to je sigurno plus, jer ćemo steći bar određenu prilagodbu. Međutim, vrućina i to sve kako nama tako i njima, isto tako i uzvratu, tako da ne vidim tu nikakvih problema. Puno hvala. Hvala.